Gostovanje Linoviše bojca osnovne školi Poličnik pretvorila su pravi praznik sporta i kulture kojemu nisu odoljeli ni odrasli. Na tribinama su se našli brojni roditelji, prijatelji, sestre i braća, pa i mališani iz obližnjeg dječjeg vrtića, a ovo izuzetno događanje nije želio propustiti ni zamjenik načelnika općine Stipe Marinović i sam nekada vrsni sportaš. Svi oni najprije su uživali u programu u kojem su se osnovci Poličnika predstavili kao odlični pjevači, plesači i vrsni njegovatelji folklorne tradicije svog kraja, a zatim napetim sportskim nadmetanjima. Svoj Linoviše bojac učenici iz Poličnika dočekali su odlično pripremljeni. U selekciji za ekipe sudjelovalo je više od 100 natjecatelja, dakle gotovo pola od ukupnog broja učenika. Pokazalo se to pravim potezom, jer izabrani su najborbeniji i najspremniji sportaši koji su se s puno žara borili za svaki poen. Utrke su bile vrlo brze, košarkaški obruš pogađan je precizno, a uz odlične udarce u nogometu i rukometu vidjeli smo i puno dobrih obrana. Višebojcima su pomagali mladi sportaši iz Zadra, nogometaš Stipe Perica i košarkaš Toni Prostran, koji su idoli djecu cijelom zadarskom zaleđu i koji su ih dodatno motivirali za pobjedu. Mislim da ste vi u svojim mladim karijerama puno toga vidjeli i čuli, ali nikad niste imali medvjeda u sebi, istina? Normalno, nismo nikada. Pa nismo nikad, baš iznenađenje, ali ugodno iznenađenje i lipo je u društvu biti sa medom. Ali mislim da vam je još ljepše bilo u društvu sa djecom. Kako su vas djeca prihvatila? Vi ste ipak za njih svojevrsni heroji. Pa da, naravno. Mislim, bilo mi je zadovoljstvo što sam mogao njih uveseliti i sljedeći put kad me pozovete također će se odazvati. Pa meni je ovo odlično iskustvo. Prvi put da sam nešto sudjelovao. Žao mi je što nije u moje vrijeme ovako bilo, pa da se ja natječem, ali atmosfera je bila dobra i djeca su bila sretna i to je najvažnije, da su oni zadovoljni i tako onda smo i mi isto. Vaša poruka mladima, učenicima, osnovcima, što treba napraviti da bi se bilo dobar sportaš kao što ste vas dvojica? Pa jednostavno, samo uporan i ništa više. Treba biti uporan i jednostavno uživati u toj igri, znači dok god uživaš to će te ići, tako da i naravno školu ne smiju zapustiti, jer škola je najbitnija, pa onda tek sport. Mladi uspješni sportaši posebno su utjecali na malog Matu Mešina, učenika 5. razreda koji je pogledavajući Tonija, koji nema tipičnu košarkašku visinu, ali je odličan playmaker, mudro zaključio da visina nije bitna za pobjedu. Spretno i borbeno došao je do pobjedničkih 160 bodova i s velikim osmijehom stao na pobjedničko postolje. Mate, ti znaš da si postigao jedan od najboljih ovosezonskih rezultata u Linoviše bojcu. I, jesi ponosan? Da. A što tako kratko? Da. Uzbuđen si? Da. A reci, jesi računao uopće da ćeš pobijediti? Ne, nisam. A treniraš negdje, baviš se nekim sportom? Ja se bavim nogometom, ime je dragovoljac, igram vezno. Dečki, ili inače onom dobar nogometaš ili ovako da. Slučajno? Ma da, ili slučajno pobjedio ili? Ne. Zasluženo. Zasluženo, da. A jel ćete imati neku feštu sad s ovim peharom? Da. Da, a gdje? U razredu. Eto, bravo. Ćemo ja. Mati se na pobjedničkom postolju s istim brojem bodova pridružila Marta Kovačević, simpatična osmašica koju je pehar u rukama toliko razveselio da je svima obećala da će se nastaviti baviti košarkom koju je prestala trenirati. Bavim se košarkom, sad sam počela atletiku i košarka je 4 godine znači i sad ću atletiku i prije sam i ritmika i tako. Imaš li neke sportske uzore, koje sportaše voliš? Pa nogometaše, a inače pratim nogomet pa onda. Koga od nogometaša? Barcelona. Ako slučajno pobijediš u finalu, da li sebe vidiš kao nekog navijača u Barceloni? Pa možda, ne znam. Uz Matu i Martu, novi heroji škole u Poličniku su i Iva Mijolović, izazivačica iz publike koja je u slobodnim bacanjima odnijela pobjedu nad Tonijem Prostranom. Toni je doduše imao tešku zadaću jer je udarce izvodio centra igrališta, ali Iva koja je precizno pogodila košarkaški obruč je ipak postala zvijezda. Baš kao i Anđelko Proroković koji se razmetao s mladim napadačem Zadra Stipom Pericom i pobjedio uz bučnu podršku s tribina, te Sara Sušić koja je u svom literarnom radu pozvala odrasle da se konačno probude i počnu raditi u korist budućnosti.